medijski promotor turnira Basketball City Dolaz 2013. Javno pa također zahvaljujemo. A sada nogomet i šah. Ajde, tri! Ove glazbene note dolaze nam na... Evo, završila je posljednja utakmica.
večeri. Čestitke ekipi Romana Čitos, također čestitke ekipi Dada Transport Široki Brijeg. Romana Čitos osvojila je prvo mjesto našega turnira. Svaka čast, momci. Evo zašto se ovaj turnir službeno zove turnir bez packe, turnir, odnosno blata za oči i za dušu. Najdugovječniji kapetan Junker Dorca i čovjek koji je odigrao najviše utakmica za Ljudi Dolac. Idemo cijela ekipa da dođe. Nemojte mi se vidjeti kad ste niste sramili igrati ovdje, pokazati najviše u kategoriji veterana. Preuzmite ove nagrade. Evo istine i čestitke i nagrada za zasluženo osobno. Sve na jednom mjestu, sportski centar Vaske. Za najboljeg veznog igrača i strijelca turnira to je Toni Nikolić, kape Varaskina, daleka obala, kape škola Pink Panther, nagradu će uručiti organizator turnira, igrač, trener, menadžer. Sada ćemo vodiće na ovo službeno ime Stajan Vasin, Ljubodočki Sir Alex Ferguson. Posebna nagrada ide za potez turnira, bilo ih je mnogo, ali ovo jedan je jednoglasno odlučeno, to je Dragana Milićević Alfa Bigruki Duac. Od organizatora će dobiti baču piva po želji, da li je to negdje kapetan Alfa Bija, kao škotski profesionalci. Jednostavno, najljepši potez turnira, sjećamo ga se, evo je, stiže u središte igrališta, da li će moći Dragan, morat će malo njegovi svi igrači da mu pomognu to ponijeti svakako i popiti. Najbolji strijelac turnira je Marko Dole, Alfa B, 8 zgoditaka, 7 zgoditaka Josipa Bošnjak i 6 zgoditaka Zdenko Jurčević, Romana Čitluk, Josipa Bošnjak, Grado Krasku, Ante Dole, evo i Miroslav Loča su tu, strijelci Jutoga Doca, volio da i Miroslav Loča dođe s druge strane, molite Marko, nemoj se žuriti, Miroslav Lončara također i prvi strijelac i trener i igrač oba. Tri strijelca mnogo zgoditaka u svojim karijerama, Marko treba to tek dostići. A sada najbolji golman turnira je moj imenjak Stanislav Galić, Romana Čitluka. Jednoglasno, pljesak i pratio drugo polovrijeme. Evo, to je Franjo Čović će uručiti u nagradu, a sada Marko i Dragan Damjanović, zaslužena nagrada, veliki pljesak. Najbolji igrač je sada pojedinačna nagrada našega turnira, to je Ivana Ravića, tepaju mu Mostarci, Rava, Dato Transport, Široki Brijeg, jednoglasno. Veliki pljesak napravljena u pozornici, uručit će Jumbo Boba. Jumbo Boba čeka se Ulman sa Marko Kočić, hobotnica sa stotinu ruku. Nijesu imali sportske sreće, ali evo četvrto mjesto, dvije stotine od Jumbo Boba.
Znači treće mjesto, Kafe, Hennessy, Čaština. Limiti sraniti kad ste pokazali pravi atomski nogomet 21. stoljeća. Iskreno čestitke, Marija Tore.